Ti si paradoks. Želiš biti sretan, a razmišljaš o stvarima koje te tjeraju na tugu. Lijen si, a opet ambiciozan. Ne voliš sebe, ali istovremeno voliš tko jesi. Kažeš da ti nije stalo, ali duboko u sebi zapravo jest. Žudiš za ljubavlju, ali je odbijaš kad dođe. Ponekad se ponašaš protiv svojih osjećaja i to te zbunjuje. Tvoja unutarnja borba ne prestaje. Tražiš smisao u svemu, a opet ga ponekad ignoriraš. Prihvaćaš sebe samo na dijelove dok druge odbacuješ. Svaki izbor koji napraviš nosi s njim kontradikciju. Ponekad želiš biti netko drugi, a ponekad želiš ostati ovakav kakav jesi. Tvoje misli su ti najveći neprijatelj i najbolji prijatelj u isto vrijeme. Ako ne možeš razumjeti sebe, kako bi itko drugi mogao? To je tvoja stvarnost, komplicirana, ali iskrena. Ako se pronalaziš u ovome, možda je ovo mjesto za tebe. Možda je upravo u toj nesavršenosti tvoja najveća snaga.